Dobrodošli u emisiju U ordinaciji. Današnja tema je bol. Kad čovjeka nešto muči iznutra, kaže da ga boli duša. Često se naše više vrijednosti uopće ne poklapaju s moralom društva, ali da bismo preživjeli, idemo na ustupke, radimo ono što mrzimo, pa obmanjujemo i varamo sebe. Ali duša se ne može prevariti. On je obrazovan, šarmantan i duhovit, ali zbog iznimnog zanimanja za modu i ples u mladosti je prolazio s vršnjacima vrlo neugodne trenutke. Danas je sve svoje duhove prošlosti ostavio iza sebe, sretan je i uspješan jer živi život kakav želi. Ovo je njegova priča. Taj osjećaj da ste drugačiji zapravo je vezano uz osjećaj da uopće ne vrijedite i da niste vrijedni ni truda, niti rada, niti nekog lijepog posla, nego da bi trebali se vjerojatno maknuti i pustiti druge da preuzmu neku važniju ulogu. Dok sam ja bio zaokupljen i studiranjem i modelingom, pa čak i kad sam se rastao, ništa u tom trenutku nije imalo tu moć koliko onda kad sam odlučio utišati svoj um i kad sam odlučio prošetati jedanput sam, odustati od toga da bježim od svojih osjećaja i da sam stalno u grupi ljudi koji mi zapravo distrakciju rade i na taj način miču od mog rada na sebi. I onda u tom miru i tišini su isplivali ti raznojaki osjećaji koje sam raznim tehnikama, evo recimo, pokušao i jesam danas riješio. Moji roditelji nisu bili duhovno usmjereni, međutim ja to pokušavam prenijeti na svoje dijete. Da je od malena, već od neke 10. godine, kad smatram da je dijete spremno čut istinu i spremno je početi raditi na sebi kroz to da bude ono što je, shvatio sam da je taj trenutak jako bitan da ona osjeti moju podršku i da zna da je normalna, a ako nešto voli što drugi ne odobravaju. I da je samo bitno da ona ustraje u tome, kao što sam i ja, nažalost, protiv okoline ustrajao u svojim nekim strastima i nisam nailazio na odobrenje, ali opet sam rekao, kroz neki taj prirodni put koji sam imao vjerojatno u sebi od rođenja, pa neće meni nitko diktirati kako ću se osjećati, kako ću ja izgledati, šta ću ja živjeti. Jer ako ću o tome ovisiti, onda ću zapravo svakodnevno ovisiti o vanjskim okolnostima i bit ću jedna zbrkana osoba koja nikad neće pronaći svoj mir. Jer će uvijek biti netko ko će nam reći kako mi trebamo se ponašati, šta mi trebamo raditi i šta oni od nas očekuju. Pa emocionalne boli će, ja mislim, uvijek tu biti, jer mi smo došli na ovaj svijet po iskustva. I nisu sva iskustva ugodna. Samo je zapravo jako bitno da ih osvijestimo. Šta u nekom trenutku nam može učiniti osjećaj manje vrijednosti. I ako mi ostanemo u tim osjećajima strahova, negativnih emocija, mi možemo dosta zaglibiti i onda na kraju više ne možemo ni sebi pomoći, nego tražimo pomoć od drugih. Ali kad tražimo pomoć od drugih, onda se opet desi da smo bespomoćni i opet taj osjećaj da je to začarani krug. Kad vi shvatite da emocija nema zapravo neko djelovanje na vas, a da bol samo nastaje zato što vi pružate otpor da njoj dozvolite da ispliva na površinu jer ne znate šta će ona donijeti, onda u stvari shvaćate da je ta jačina boli samo vezana uz vašu jačinu otpora. Kad otpor nestane, kad vi kažete sad je dosta, sad puštam da me osjećaj manje vrijednosti preuzme. Šta je najgore što se može desiti da taj osjećaj izađe na površinu? Kažete sebi, ok, mogu umrijeti. Evo, to je najgore ono što uvijek ljudi, joj, pa od bolesti mogu umrijeti, od ovog mogu umrijeti. Dobro, i šta je najgore od te smrti? Umreš i gotovo, nemate. To je ono što se mi svi bojimo, u stvari, smrti. I kad onda krenete drugom linijom, a to je da prvo razriješite da smo mi bića koja ćemo jednog dana umrijeti, onda zapravo vas neke ti osjećaj više niti toliko ne diraju. Igre na sreću igrajte samo radi zabave. Ako više ne uživate u igri, pitajte se zbog čega nastavljate s igrom. Previše je previše.